Vrijeme za vijesti, poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kruh naš svagdašnji, žetva i vršidba u prošlosti, projekt je koji se 10. godinu u organizaciji turističke zajednice grada Županje održava u gradu na Savi. Posjetitelji projekta imali su priliku vidjeti kako se nekada prije modernih strojeva pšenica žela kosama i srpovima. U projektu su sudjelovali članovi i članice kulturno-umjetničkih udruga s područja Županjske Posavine te Konjogojske udruge. Svi oni okupili su se za zajednički rad, poznatiji pod imenom MOBA. Sam prikaz žetve i vršidbe kroz prošlost odvijao se po pojedinim dijelovima na polju i to uz dobro poznatu slavonsku pjesmu i tradicionalni doručak. Žetva je inače jedan od većih i važnijih poslova u ovom dijelu Hrvatske, stoga je današnjem događaju nazočio i aktualni ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina. Komentirao je prinose i cijenu pšenice. Ono što očekujemo, mislimo da će negdje oko 4,5 tone biti prosječni prinos. S tim možemo biti uvjetno zadovoljni s obzirom na i vremenske prilike, odnosno neprilike koje su pratile, na relativno slabija ulaganja po izlaznim cijenama koje su od 1,35 uz dodaci na kvalitetu. Daje mogućnost našim proizvođačima da i izaberu da li će tržiti kasnije ili će već sad u svoj urod predati i prodati i dobro se pripremiti za iduću sjetvu. Oj Đakovo, Šokadio stara, tebe diči tvoja katedrala, naziv je programa kojim su sinoć otvoreni 46. Đakovački vezovi. Kako i sam naziv programa govori, ovogodišnja manifestacija posvećena je Đakovačkoj katedrali. Središnja priredba i ovogodišnjih Đakovačkih vezova je svečani mimohod koji će se održati sutra. U mimohodu će središtem grada prodefilirati oko 4.500 folkloraša iz 75 skupina iz zemlje i svijeta, 46 okićenih svatovskih zaprega i isto toliko jahača. Prvi čovjek Đakova istaknuo je značaj manifestacije kojom još od 1967. godine čuvaju slavonsku, hrvatsku tradiciju, običaje i kulturu. Dobrodošli u grad koji od 1506. godine ima ergelu lipicanaca. Dobrodošli u grad vezova, jer vezovi su Đakovo, vezovi su Slavonija, vezovi su Hrvatska. Proglašavam 46. Đakovačke vezove otvorenim. Društvo Naša djeca grada Vinkovaca organiziralo je treći dječji sajam u okviru kojega je održana i popularna razmjena udžbenika. Zainteresirani su u okviru sajma tako mogli razmijeniti školske knjige, ali i igračke, slikovnice te dječju opremu. Nakon što je prije 3 godine donesena odluka o ukidanju besplatnih udžbenika za osnovne i srednje škole, diljem Hrvatske započele su ovakve organizirane akcije prikupljanja i razmjene rabljenih, a još upotrebljivih školskih knjiga. Preporučena cijena udžbenika ovdje koju mi preporučujemo da bude 10 kuna po udžbeniku. Znači, mi ne sudjelujemo u razmjeni prodaji između sudionika, odnosno interesanata. Nema nikakvih posebnih pravila, znači i udžbenici za srednju školu i za osnovnu školu se mogu prodavati, razmjenjivati i kupovati. Nastavljamo sa sportom. Nogometaši Cibalije vratili su se s drugog dijela priprema koje su odradili u Svetom Martinu na Muri. Odrađeno je 12 treninga i odigrane su 4 utakmice, a Nebesko Plavi su upisali 3 pobjede i 1 remi. Nažalost, u zadnjoj utakmici su pojavili ogromni problemi gdje nam je otpao Matoš na duže vrijeme, Vitajić i Pavličić, pa nadam se na kraće vrijeme. To su 3, ajmo reći, ključna igrača i sad u najvažnije vrijeme kad treba slijediti uigravanje smo ih izgubili. To na pozicijama gdje smo bili do sad najbolje popunjeni. I vrijeme je za vrijeme. Pretežno je vedro i vrlo vruće, temperatura 34 Celzijeva stupnja. Ni sljedećih dana na vidiku nije značajnije osvježenje. Sutra će biti sunčano uz malo oblaka, u većini krajeva vrlo vruće i sparno. Jutarnja temperatura između 18 i 21, a najviše dnevno od 31 do 36 Celzijevih stupnjeva ili kod nas čak i više. Srećom pa je nedjelja za mnoge neradna, pa će sve biti lakše podnijeti. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, ostanite uz naš program. Doviđenja.